Već smo duboko zagazili u jesen, a ronilačka sezona još traje. U Sumartinu smo na otoku Braču, što nije nimalo neobična lokacija za početak ronilačke priče, no ono što je neobično u našoj priči je to da smo ovdje, tako reći na sred Jadrana, zaronili u bazenu. Ribarsko mjesto, nenaviklo na izvansezonsku gužvu, razveselio je projekt Pogled u plavo, promocije ronilačkog sporta i ljepote Jadranskog podmorja, u sklopu kojega su ovdje u Sumartinu dobili priliku roniti osnovnoškolci. Djeca negdje od 7 do jedno 13-14 godina, njima se to najviše zapravo dopada. Oni imaju nekako najveće srce, to im je najzanimljivije, najhrabriji su pa najviše i rone. Za prvi uron bazena ne more nije izabran slučajno. Ronjenje u bazenu za djecu je puno sigurnije, pošto mi kao instruktori ronjenja imamo kontrolirane uvjete. Ograničena dubina, odlična vidljivost, bez nepredviđenih situacija. Vi pratite to dijete uz vas, ono vam daje povratne informacije preko znakova i vi, njemu se ne može ništa desiti, baš ništa. Pod budnim okom roditelja prvi ronilački koraci u ranoj mladosti postali su žive uspomene, vrijedne sjećanja. To će svi rado vidjeti i gledati, rado se sjećati. Sad imamo i društvene mreže, oni će o tome pričati. Za ovako mala mjesta gdje nema tako puno zbivanja, ovo je od jako velikog značaja. Baš ono, lipo je gledao. Odlično, unutra je dobro. Moš roni sa bocom kišika, ako nikad niste, odlično unutra. Pa sviđa mi se. Evo, ovo mi je drugi put da ronim sa bocom, tako, meni je to drago. Super, samo me malo bole leđa od boca. Bilo je super, gledala sam nove slike kod mora i to je bilo super. Bilo je lagano za disanje i bilo je dobro roniti dole. Pogled u plavo uz promidžbeni ima i ekološki karakter, pa su u sklopu projekta za primjer najmlađima čišćeni gradska luka i okolne plaže. Ono što nam je vrlo bitno zapravo su upravo ta djeca koju zapravo želimo educirati da od malih nogu zapravo nauče da okoliš treba čuvati. Isto tako, dakle, i more, da more nije naprosto besplatno odlagalište otpada, nego nešto što nam je vrlo bitno za život nas i naših budućih generacija. Pa normalno da čisto more za turiste, za sve, da bude čisto, da kad se mi kupamo, da bude čisto more, da ne budemo da vidimo što da šporko i da se čisti svaku godinu. Ako želimo mijenjati ekološku svijest među građanima, svakako je dobro krenuti od onih najmlađih, to je situacija danas tu. Sličan projekt se provodi na otoku Brač, zeleni Brač, gdje upravo pokušavamo sustavnom edukacijom onih najmlađih probuditi njihovu ekološku svijest i osvijestiti ih da prema okolišu postupaju ispravno, a ne onako kako su to radile generacije prije nas. Oni koji su bili ovdje na rivi, pomagali su ronilcima da izvuku otpad na rivu, nosili u kontejnere, dakle to je njima bilo jako, jako zanimljivo i nisu zapravo uopće niti bili svjesni kakav je otpad u moru i što se sve u more baca. Uz ronioce goste iz Solina, Zagreba i najstariji domaći osnovnoškolci mogli su zaviriti uništeni podvodni ambijent koji ih okružuje. Pa ima puno smeća, primijetio sam ima dosta guma i stakla, znači boce stare i plastike da stavim. Pripazit ću da bude čišće i govorit ću ljudima, znači proslijedit ću to. Akcija je bila odlična, dolje ima jako puno toga, a krasno je, mislim. Lijepo je kad znaš da radiš nešto dobro. Uz vrijednosti poput najstarijeg brodogradilišta na Jadranu i najveće ribarske flote, nadamo se da će se u budućnosti Sumartinu i Braču pridodati i epitet najčišćeg i najočuvanijeg mora i podmorja. Ako se pita njihove školarce, onda sigurno hoće.